Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci u moju malu kuhinju. Danas pripremamo domaći sir. Ja ću koristiti domaće mlijeko. Maksu sam nazvala svoju mljekarcu Lemeš da mi danas donese, fino se pokupim i na kraj grada gore po svoje mlijeko, na tržnicu naravno. Ako nemate domaće, vi kupite 3,2, znači to je najveća masnoća koju ja znam u trgovini, 2 ona tetrapaka, pa možete to iskoristiti. Tako svi mahom koriste, jel? Danas ćemo pripremati sa domaćim pa da vidite. Znači, sir je fantastičan, jako ukusan, vrlo jednostavan za pripremiti i onako baš fino, lijepo izgleda, čusto, znači, ako znate što znači čusto, onako čvrsto, jel? Za sjelo, za meze, fino se može servirati, fino se može rezati. Ovo je znači prvi korak. Neki drugi put kad bude mi bilo na nogu da odem gore po mlijeko, napravit ćemo sa začinima pa ćete da vidite kako je to dobro. Idemo mi vidjeti kako se pravi obični, znači bez začina, bijeli, za mnom. Dakle, tu imam 2 litra domaćeg Lemešovog mlijeka, masno, znači pravo, fino, ono kvalitetno, jel, za sutlije, odlično, ali danas ne mogu. Moram napraviti ovaj sir. Znači, treba će nam jaja, 4 komada, ovdje imam so i ovdje imam pavlaku, kiselo vrhnje ili mileram, kako god hoćete, od 21% mliječne masti. Možete koristiti manju masnoću koliko želite da vam je sir malo manje mastan, ovaj će biti baš mastan. Ovdje će nam trebati i gaza. Ja sam oprala, pošto imamo one velike, znači buntove na metar, oprala i dobro ispeglala, stavila u kestu da mi se ne zaprlja, a vi možete kupiti u apoteci sterilnu gazu. Naravno, treba će nam i ova skalamerija, jedno sito, znači krajnje koji će nam trebati, ovo za cijeđenje, šerpa, druga šerpa, jedna kaška, eto kašku sam negdje zaboravila. Hajmo mi za poslom. U malo veću šerpu sipamo mlijeko. Nakon što smo mlijeko usuli u šerpu, stavit ćemo ga da provriji. Dok mlijeko provriji, mi mutimo smjesu. Znači u vrhnje dodajemo jaja, so i dobro umutimo. Trebamo dobiti jednoličnu smjesu. Malo sam smanjila temperaturu i ostavit ću da kuha. Pazite samo da ne bi slučajno iskipilo. Nemojte da je prejaka vatra. Evo, tačno sam mjerila na sat, znači poslije 4 minute počele su da se stvaraju ove grudvice proteinske, vidite. Ono što bi mi rekli po starinski, prosjecalo se mlijeko. To. Nakon što se stvore, znači, takve grudvice, ostavit ćemo da mlijeko kuha još narednih 10 minuta, znači na srednjoj vatri. Gazu sam pokvasila, sada ću da je prebacim preko ovog krupnijeg cjedila, dole mi je šerpa. Znači, ukoliko ne želite sačuvati sirutku, a objasnit ću vam zašto služi, možete direktno, znači, cjedilo u onaj sudoper staviti, tako, ali upropastit ćete sirutku. Znači, prekrijemo ovako preko ovoga, malo samo napravim, tako. Sada ćemo direktno u to da dodajemo ovu smjesu koju smo skuhali. Nakon što smo istresli, sad budite pažljivi. Znači, ove ćemo sve fino ćoškove da uhvatimo ovako i da odsjedimo, znači uvrnemo koliko možemo. I pritisnemo. I opet uvrnemo. Opet pritisnemo. Vidite ovdje kako izlazi sirutka. Uvrnemo. Pritisnemo. Znači, pazite dobro da se ne opržite. Evo sam prešla i na drugu šerpu zato što mi je ovo cjedilo došlo do ove sirutke ovamo, pa ja cijedim ono odozdo kupi sok. To jest ovu sirutku. Evo vidite još dole. Sada, znači, ovaj naš fini zavežljaj prebacujemo u sitnije, moram sa rukavicom, znači u sitnije cjedilo kako bi dobilo i lijepu šaru. Još ću jednom pritisnuti i tako ostaviti da se hladi.
Zašto sam odvojila sirutku? Da vam pokažem. Dakle, vidite kako je ona bistra. Možete je koristiti da sir gotov, znači kad se ona ohladi, kad se sir ohladi, da ga pohranite u ovu sirutku kako može izdržati u frižideru pa čak i do 10 dana. U slučaju da ćete sir odmah potrošiti, nema potrebe za ovim dijelom, zato sam rekla na početku možete odmah prosuti. I evo ga, poslije nekoliko sati došlo je vrijeme da probamo sir. Dakle, moramo ga odmotati. Da vidimo gdje. Evo ga, ostala je rupa koliko sam ga gnječila. Ali ima prekrasnu šaru. Sad ćemo da ga spustimo tu i da probamo narezati. Uzela sam oštar nož i idemo. Gledajte kako se krasno reže. Vidite. Idemo dalje. Jednu finu tanku kriščicu. Eto ga. Kako sam rekla nekad u toku videa, dakle, ovu sirutku koja nam je ostala, ja sam dodatno procijedila da skinemo onu masnoću. Vidjet ćete sami kad se ohladi, uhvati se gore masnoća, znači od mlijeka. Procijedila i dodatno ću joj posoliti. Dakle, ovako pripremljenu sirutku ćete koristiti u slučaju da mislite da vam ovaj sir pa neće nestati za jedno 2-3 sata. Znači, ako mislite da ga nećete odmah potrošiti, onda ga fino potopite u jednu zdjelu sa ovom vodom i ostavite u frižider. Eto ga. Nadam se da vam se ideja sviđa. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet.